pa opet, znači danas ćemo vam pokazati nešto zanimljivo. Znači, na primjer, evo pokazat ću vam odmah. Znači, na primjer, kako dodati ovakvu ikonicu, znači da na svakom vašem video zapisu ima gumb pretplati me. Znači, kao što vidite ovdje na našem video zapisu, znači ima ova ikonica, kad prođete na nju mišem, ovdje vam se pojavi znači vaše korisničko ime, broj pretplatnika i ovdje bi trebalo pisati pretplati me, ali pošto je naš račun ne možete se sami na sebe pretplatiti, ali drugim ljudima tu piše. Znači pokazat ću vam kako složiti znači gumb pretplati me na svim vašim video zapisima. Znači prvo što trebate učiniti, znači kliknete ovdje na vašu ikonicu i uđete u Studio za autore. Znači kad uđete u postavke vašeg računa, otvorit će vam se ovakav znači prozor gdje ćete stisnuti na kanal i na upotreba robne marke. Znači kad to napravite otvorit će vam se ovako, znači ko što je kod nas. Nakon toga trebate znači dodaj vodeni žig stisnut, odabrati vašu datoteku, znači s kompjutera ili link. Ok, samo malo, nešto nam je krivo. Ok, ajde prekopirat ćemo ovdje. Evo, adresa slike. Dobro. Ok, evo ga. Znači, dodali smo slikicu. Znači, to je ta slikica, znači spremi, ja. Znači, kad smo to napravili, ovdje je bitno, znači, izabrati da li će vam se, znači, prikazivati to samo na kraju video zapisa ili ćete sami postaviti vrijeme ili u cijelom video zapisu. Znači, mi smo stavili u cijelom, kliknete ažuriraj i to je to. Znači, ovdje vam se prikazuje ta ikonica. Recimo, ovo je znači obična slika. Znači, možete napraviti transparentnu sliku. Znači, imate na Google znači, stranica tipa pixel.com gdje uplodite slovo i sliku pa još napišete tu gore recimo pretplati me ili tako nešto. Klikni ovdje šta god vas je volja i tu sliku onda uploadujete ovdje. Znači kad to napravite, vaš kanal ima trajno ovu ikonicu znači za pretplaćivanje. To je to, znači kratak vodič, vidimo se u sljedećem videu.